Svečana akademija posvećena prvom stoljeću radničkog sportskog društva Sloboda bit će u četvrtak u Narodnom pozorištu Tuzla, a nakon toga će se održati i tradicionalna crveno-crna noć. Biće ovo prilika da se na jednom mjestu okupe svi sportisti, zaslužni sportisti, olimpijci, sportski radnici i svi oni koji su kroz proteklo vrijeme na bilo koji način s ponosom nosili Slobodino ime, reprezentujući svoj klub i grad. Osim toga, iz društva najavljuju iznenađenje za sve one koji u subotu dođu na Trg Slobode i manifestaciju Zimski grad. Ajd Berbić, predsjednik RSD Sloboda, je podsjetio da je ovo nastavak cjelogodišnjeg obilježavanja i jubileja kojim se rijetko ko može pohvaliti. U ovoj godini svi članovi sportskog kolektiva Radničkog sportskog društva Sloboda su, zahvaljujući prije svega gradu Tuzli i gradskom vijeću koje je svesrdno pomoglo obilježavanje ovog jubileja i pokazalo zaista da kroz vrijeme sinergija grada Tuzle, opštine Tuzla, Seza Tuzle i Tuzle kao sredine života različitosti je neodoljivo povezana sa Slobodom i da Sloboda jednostavno je Tuzla, da je Tuzla Sloboda. Zahvaljujući prije svega dakle ljudima koji su prepoznali ovaj jubilej, sve članice su dobile određena novčana sredstva, što je danas veoma rijetkost, i na predloge klubova kako će obilježiti to, to je njima i omogućeno. Medijima se obratio i predsjednik Skupštine Radničkog sportskog društva Sloboda Bahrija Tanović, koji je kazao kako je u vrijeme formiranja nacionalnih klubova osnovana Sloboda kao nadnacionalno društvo koje pripada radnicima bez obzira na vjeru i naciju. Možete da vidite kad i kako su ti ljudi u to vrijeme već procijenili šta je budućnost i za koju ideju treba da se borimo. Svi oni klubovi koji su nastajali poslije toga i u vrijeme i koji su nosili te nacionalne oznake, nisu mogli da nađu podršku u gradu Tuzli. Bilo je tih nastojanja i, kažem, u onom periodu stare Jugoslavije, bilo je sad i raspadom socijalističke Jugoslavije, svi su postajali i nestajali, a samo je Sloboda ostala. Znači, Sloboda je prepoznala ono što narod ovdje hoće i mi smo ostali na toj liniji. Sve generacije koje su vodile Slobodu, uvijek su bile na pravoj strani. Kad kažem na pravoj strani, to je, znači, uvijek su se borili protiv zla, za slobodu, za istinu, za pravdu. Prema riječima sekretara društva Jasenka Elezovića, broj članova Slobode u posljednjih 10 godina raste. Brojimo preko 2000 članova, što sportista, sportskih radnika i trenera. Ova, na što smo posebno ponosni, naravno, to nam sve daje i veće ciljeve i zadatke, naravno, ostvaruju kontinuitet u postojanju i u radu. Nadamo se da će iz te mase, a da kažemo, naših članova, da će se izroditi, odnosno da će se izmoći naći pojedinci koji će početi ostvarivati velike sportske rezultate. Ono što je relevantno i na što mi očekujemo da dobijemo i konačan rezultat u narednoj godini jeste i Rusmir Makočević, član atletskog kluba Sloboda, Tehnograd, trebao bi da ostvari Nor uz učešće na olimpijskim igrama. Na održanoj preskonferenciji je rečeno da je završen dokumentarni film posvećen 100 godina RSD Sloboda. Za januar i početak februara je najavljena promocija monografije, almanaha i otvaranje kuće sporta.